Ovisno o verziji, Renault Talisman ima klasična halogena duga i kratka svjetla. Ili potpuno LED osvjetljenje koje je 20% snažnije. Ova tehnologija dugovječnog rada ne zahtjeva promjenu žarulja. Na verzijama s halogenim svjetlima visina svjetala podešava se opterećenju vozila pomoću guma na donjem lijevom dijelu armaturne ploče. Na verzijama s potpunim LED osvjetljenjem visina se automatski podešava prema opterećenju vozila.